ćemo preći na blok o agencijskim radnicima iz razloga što je s nama novinar Vladislav Tomičić koji se bavio Dobar dan. Ovako, ne mogu se pohvaliti da sam se previše bavio agencijskim radnicima. Prvi put sam se sa tim tipom zapošljavanja susreo prije nekakvih 4-5 godina kad me nazvao čovjek koji dolazi iz istog grada kao ja, zaposlen u Zagrebačkom holdingu, ja sam pratio Zagrebački holding i molio me da ga pokušam zaposliti za stalno, da je zaposlen preko agencije. Uopće nisam razumio o čemu se radi. Onda sam se malo uputio i shvatio da on nema ni izbliza takva prava kakva imaju njegove kolege koje obavljaju isti posao u Zagrebačkom holdingu. Govorim, iako bi po zakonu u to vrijeme trebao imati negdje jednaka prava. Drugi put sam se susreo s agencijskim radom u vlastitoj redakciji, kad su dio ljudi zaposlili preko AZZ agencije, kolega koji je bio zaposlen rekao mi je da je to kombinacija tri slova koje mrzi najviše u Hrvatskoj. A Bog zna da ima kombinacija od tri slova koje možemo mrziti. Treći put sam se susreo s agencijskim radom ove godine kad sam išao raditi u Zagrebačku čistoću. Upali smo slučajno u nekom razdoblju kad je direktor znao da odlazi iz poduzeća i to je bio trenutak kad smo mogli ući u poduzeće i razgovarati s ljudima. Mislio sam da će se bojati i da neće htjeti govoriti. Iznenadio me odaziv. Njih 60 se postrojilo ispred kamiona i barem 20 ih se odazvalo u prostoriju gdje smo organizirali taj razgovor. To su zbilja grozna iskustva, ljudi su pričali, recimo Marko kolega se pri skupljanju otpada nabo na medicinsku iglu i onda danima tražio kako da zapravo dođe do doktora jer tražio čistoće, pa onda oni ga šalju na agenciju. O nekim pravima koja agencijski radnici u čistoći nemaju za razliku od svojih stalno zaposlenih kolega će govoriti Marko jer on to živi i on to svakodnevno osjeti na svojoj koži. Pripremajući se za ovaj nastup, ovo mi je prva tribina, nazvao sam gospođu Katarinu Perković, tajnicu novog sindikata, kojom se ovom prilikom javno zahvaljujem s obzirom da ono što tu imam je uglavnom njezinih ruku djelo. Da nešto i sam napravim, išao sam gledat agencije na internetu, našao sam ih 20, omiljeno mi je ime Nova Europa zapošljavanje d.o.o. Išao sam gledat kako agencije vide taj rad. Dakle, u agenciji Naton d.o.o. privremeno zapošljavanje, kažu ovako: današnje tvrtke moraju biti fleksibilne, inovativne i spremne na stalno unapređivanje svog poslovanja. No prvenstveno moraju imati strategiju koja mogu ostvariti bolju poziciju naspram konkurencije. U današnjem poslovnom okruženju sve veća potražnja za novim oblicima zaposlenja koji su bolji kako za poslodavce, tako i za posloprimce. To je trebalo biti smiješno. Dakle, onda idemo na početak. Sve je počelo 2003. godine izmjenama i dopunama zakona, kad je u Hrvatskoj po prvi put otvorena mogućnost osnivanja agencije za privremeno zapošljavanje. Kao razlog navedeno je ovo: potrebna mjera fleksibilizacije radnog zakonodavstva, kreiranje, a time i otvaranje novih radnih mjesta u borbi protiv nezaposlenosti, borba protiv rada u sivoj ekonomiji. Danas vidimo koliko je ta inovacija iz 2003. govorimo o inovaciji u Hrvatskoj, dala rezultate nikakve.
Sad idemo na nešto aktualni prijedlog novog zakona o radu, kojim se dodatno snaži nesigurni oblik rada, jer se predlaže ustupanje radnika korisniku na neprekinuto razdoblje od 2 godine, a što ima tendenciju da agencijski rad postane novi uobičajeni oblik rada, dakle da bude dominantan oblik rada na tržištu rada. Ja zapravo oko ovog je podignuta velika buka i to je veliki problem, ali ja mislim da nije bilo potrebe, zato što je u dosadašnjem zakonu agencijski radnik mogao biti ustupan na godinu dana. Ja sam u Čistoći upoznao ljude koji rade 5 godina preko agencije, tako što ih prebacuju iz agencije u agenciju. Recimo, upoznao sam čovjeka koji je imao ugovor s agencijom na 18 dana, uokvirio ga i stavio na zid. Stvarno jest. Nije tajna i to sam se posvjedočio tamo da zapravo putem agencije za zapošljavanje popunjavaju se radna mjesta koja bi trebala biti redovna radna mjesta, jer ti ljudi tom poduzeću trebaju, ali uzeli su ih ovako navodno zbog smanjenja troškova. Sad glupo mi je govoriti o špekulacijama da u niz agencija neki ljudi koji rade u društvenim poduzećima imaju svoje udjele, ali to ćete čuti na više strana kad se bavite agencijskim radnicima. Ovdje kaže, to je podatak gospođe Katarine, da nadležno ministarstvo do sad u javnosti nije progovorilo koliko radnika trenutno radi ili se zapošljava preko agencija za privremeno zapošljavanje. Ako neko slučajno ima taj podatak, nek me ispravi. Kad sam se spremao za ovu tribinu, išao sam gledati tu direktivu Europske unije i zapravo je jako dosadna, a najzanimljivije su mi bile ove uvodne odredbe pred direktivu, gdje se kaže da je ona oblikovana kako bi se osiguralo puno poštovanje članka 31 povelje, kojom se predviđa da svaki radnik ili radnica imaju pravo na radne uvjete kojima se poštuje njihovo zdravlje, sigurnost i dostojanstvo, te na ograničenje maksimalnog radnog roka, na razdoblja dnevnog i tjednog odmora i na plaćeni godišnji odmor. Većina od ovog što tamo piše u praksi nije istina, naprosto. Evo, podsjećam ponovo na tog radnika koji se nabao na špricu, to se tiče ovog da ima radne uvjete kojim se poštuje njegovo zdravlje. I pritom, jedna stvarno strašna stvar, ljudi koji su zaposleni preko agencije u Čistoći žalili su mi se da ne uzimaju godišnje odmore. Vidio sam čovjeka koji svako jutro mu se ukoče prsti i treba mu 1 sat da mu ruka profunkcionira, ali ne smije uzeti bolovanje zato što u krugu agencijskih radnika vjeruju, ja vjerujem opravdano, da ako uzimaju puno bolovanja, ako uzimaju 1 ili 2 puta bolovanje, da im agencija neće produžiti ugovor. Nadalje, što se tiče ove evropske direktive, kaže da da pridonosi stvaranju novih poslova i sudjelovanju u uključivanju u tržište rada, što je suludo, to za otvaranje novih poslova, i kaže da bi osnovni uvjeti rada i zapošljavanja primjenjivi na radnike zaposlene preko poduzeća za privremeno zapošljavanje trebali biti najmanje jednaki uvjetima koji bi na te radnike bili primjenjivi kad bi ih na isto radno mjesto zapošljavalo poduzeće korisnik. U praksi se to isto ne događa, osobito kad su u pitanju prava, ljudi zaposleni u agencijama nemaju niti jedno materijalno pravo kako imaju njihove kolege. U pitanju su božićnica, regres, jubilarne naknade, dodatak na prijevoz i slično. Oni se ne mogu prijavljivati na interne natječaje u poduzećima u kojim rade kao agencijski radnici. Dakle, ako Čistoća ima potrebu za nekim radnikom i otvara interni natječaj kojim traži radnika, agencijski radnici se ne mogu prijaviti na taj natječaj zato što se smatraju već zaposlenima
u agenciji. Da kažemo još nešto o prijedlogu novog zakona o radu, gdje se kaže da iznimno od stavka članka zakona koji govori da agencijski radnici moraju imati istu plaću kao njihove kolege zaposlene na istim radnim mjestima, da iznimku predstavlja situacija u kojoj radnik ima kolektivni ugovor sklopljen s agencijom. To je jedna od opasnijih stvari u ovom zakonu, barem su mi tako tumačile kolege koji se svakodnevno bave tim područjem. Dakle, postoji opasnost da agencija sklopi kolektivni ugovor koji propisuje daleko manju plaću od one koju bi primali kao radnici, recimo čistoće. Da kako bi to napravili to putem osnivanja takozvanih žutih sindikata s kojim bi sklopili kolektivni ugovor. Trenutačni broj nezaposlenih u Hrvatskoj, službeni podatak Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, 349.000, a broj otvorenih radnih mjesta 4.374, dakle negdje oko 90 radnika na jedno radno mjesto. U takvoj situaciji možete misliti koliko bi neko gledao kakav kolektivni ugovor ima agencija prije nego se pristane zaposliti preko agencije. Dakle, tu nema nikakve šanse za nekakvo fair pregovaranje, za nekakvo razmišljanje da li prihvatiti posao zato što agencija ima tako nizak kolektivni ugovor. Nadalje, ovo su isto podaci od gospođe Katarine, dakle procjena opasnosti prakse, ja ću navesti samo nekoliko zato što ih ima puno, navest ću samo ono što mi se čini najzanimljivije, dakle opasnost da djelatnost privremenog zapošljavanja postane pravilo, a ne iznimka, i da prekarijat postane dominantni oblik rada što otvara vrata raznim vrstama zlouporabe i ucjene, diskriminacije i kršenja radničkih prava. Sve to događa se i danas kad je na snazi ovaj zakon, da se razumijemo. Nadalje, nedostatak mehanizme zaštite agencijskih radnika. Dakle, radnik nema zakonske zaštite od otkaza u slučaju da prijavi agenciju kad mu naplaćuje svoje usluge, proviziju i slično. Kao što nema zakonsku zaštitu od otkaza u slučaju da prijavi korisnika za uzimanje naknade za zapošljavanje. U prijedlozima zakonodavnih rješenja navode se dobre želje da bi djelatnost privremenog zapošljavanja morala biti strogo ograničena te svedena na iznimku, što nažalost nećemo izgleda doživjeti, da bi sporazum o ustupanju radnika trebao jasno odrediti slučaje privremenog obavljanja poslova, na primjer slučaj privremenog povećanja opsega poslova, primjer privremene zamjene odsutnih radnika i slično. Da bi trajanje radnog odnosa trebalo biti jedinstveno određeno na dosadašnjih godinu dana. Ogroman problem pri agencijskom radu, ogromna stvar u problemima agencijskog rada je to što ne funkcioniraju inspekcije. Dakle, u nizu slučajeva kršenja zakona i kršenja postojećeg nekakvog zakonskog okvira ne događa se ništa zato što naprosto poduzeća, odnosno agencije, niko ne kontrolira. A što se stvarno događa na terenu, mislim da je najbolje da kaže kolega Marko Kezerić, koji je zaposlen na ovaj način o kojem govorimo. Da, hvala. Hvala Ladislavu uopće što me pozvao da mogu reći par stvari, ajmo reći, sa terena, da kažem kako to izgleda. Ja sam prije jedno malo više od godinu dana zaposlen u čistoći kao komunalni radnik na kamionu na odvozu komunalnog otpada. Zaposlen sam preko agencije, znači
premda sam se javio na natječaj u samu Čistoću, pa su me proslijedili da potpišem ugovor sa agencijom za zapošljavanje. Tada je bio UPS, sada smo već promijenili agenciju ponovo na Adrian Bosanike. Što reći, što se tiče prava samih agencijskih radnika, one se razlikuju uvelike od prava. Znači, moji kolega koji su pod kolektivnim ugovorom i sami zaposleni u Čistoći, znači, nemamo prava na božićnice, regrese, općenito bilo kakve dodatke na plaću, prijevoz. Znači, dosta mojih kolega je zaposleno preko agencije koje nisu iz županije grada Zagreba, nego su, na primjer, iz Križevaca, Vrbovca, znači njima su, ajmo reći, troškovi prijevoza. 1000 kuna što se tiče samih karata, autobusnih i željezničkih, a na primjer ne dobivaju niti kune prijevoza. Što je na primjer strašno, strašno teško izgurati, a primorani su raditi zbog svojih egzistencijalnih problema. Što se tiče, upravo što je Vladislav rekao, postoji veliki strah od uzimanja bolovanja, takih, ajmo reći, ljudi se boje za produžavanje svojih ugovora iz razloga što oni u principu nisu nikad duži od 3 mjeseca, samo su manji. Znači, bilo je i slučajeva kada su bili po 18 dana ugovori. Kada su se dijelili otkazi prije jedno par mjeseci, mislim da bi to bilo u kolovozu, onda su uglavnom otpali ljudi koji su imali više bolovanja. A poznato je da posao komunalnog radnika, radnika koji je zaposlen na čišćenju cesta, na pranju cesta, na primarnoj reciklaži, na trakama kad se odvajaju, znači plastika i ostali, nije definitivno siguran posao. Ovaj. Znači, tu se događaju i ozljede, i bolesti, i zaraze, i bilo šta drugo. Naravno da je potrebno onda imati sigurnost da čovjek može otići doma i ozdraviti i vratiti se nazad zdrav, da obavlja normalno svoju dužnost, odnosno da obavlja rad. Htio bih se isto osvrnuti na to što, ajmo reći, nekog sindikalnog udružavanja agencijskih zaposlenika koja u principu nisu moguća iz razloga što zaista ne znam da li vi znate koga ko je zaposlen preko agencije na neodređeno vrijeme, premda mi se čini u članku 26 stoji da je to moguće. Samim time nekakva tijela u sindikatu se ne bi mogla izabrati, jer iduće potpisivanje ugovora ne vjerujem da bi doživjela. Eto, znači, stvar je u tome da u samoj Čistoći, kao kad bi se osvrnuo možda na svoju firmu, odnosno na taj sektor, tu nema sezonskog rada. Znači da tu agencije kao takva ne bi trebala egzistirati uopće. To su, znači, poslovi, kao što sam rekao, pranje cesta, čišćenje cesta, komunalni otpad, primarna reciklaža, to su sve poslovi koji se rade 365 dana u godini, svake godine. I svi ovisimo o tome. Ne znam, eto, u principu to su otprilike moja iskustva rada u agenciji. Ne znam kada će to prestati u holdingu. Isto tako moram naglasiti što je Ladislav rekao, da se ne možemo prijavljivati na internet natječaj. Naime, ja sam završio stručni studij poslovne ekonomije, računovodstvo i financije, i na primjer nisam se mogao prijavljivati na natječaj za računovodstvo ili likvidature ili bilo šta drugo, iz razloga što nisam bio član firme, bez obzira. Ja sam, znači, posuđeni radnik, ustupljeni radnik od agencije i nemam u biti nikakva prava tražiti u internom natječaju. Što je, ajmo reći, žalosno, jer se na taj natječaj koji sam ja konkretno htio nije niko javio. Kak se zove? Da, smiješno.
te otprilike iz neke prve ruke sam vam htio dočarati kako to izgleda, ono, žalosno je da čovjek mora biti sretan što radi, ali svaki čovjek isto tako ima i potrebu za, ajmo reći, napredovanjem i ima neku svoju viziju gdje bi htio biti, ono. Drago mi je u principu uopće što se događaju ovakve javne tribine da bi se ljudi upoznali s ovim problemom, jer danas sutra, mislim, svi mi možemo biti isto tako dio tog sistema. Nadam se da ćemo ustrajati u tome i da ćemo se izboriti za svoja prava i za svoje, ajmo reći, dostojanstvo. Hvala lijepo. Sindikata kabinskog osoblja, isto će nam iz prve ruke reći svoja iskustva o agencijskom radu. Dobar dan, pozdrav svima, drago mi je da vas ima tolikom broju koji ste zainteresirani za ovakve teme. Prvo ću gospodinu Ladi reći da je prošle godine u trećem mjesecu bilo 47 agencija upisanih u registar. Toliko ih je bilo prošle, s tim da ta europska nije postojala tada. I još jedna stvar koju bi se samo osvrnula kratko, godina dana rada u jednoj agenciji je na jednom radnom mjestu, a maksimalno je 3 godine. Dakle, nakon godine dana oni vam samo mogu promijeniti naziv radnog mjesta iz čistač u čistač za posebne potrebe i osjećate na istom radnom mjestu, što se nama dogodilo. Dakle, moja priča počinje 2007. kada nas 11 dobiva ugovore na određeno prvi put u Croatia Airlinesu.